Memorijal se Josipa Potneka prvi puta održava u dvorani Gradski vrt, gdje je okupio do sada najveći broj natjecatelja. Okupilo se više od 500 sudionika iz 26 klubova, što je do sada rekordan broj. Naravno, najviše članova ima domaća Mladost, čak 60, koja je po masovnosti jedan od najboljih hrvatskih klubova. Ukupno ih imamo 110. 110 ih imamo, znači nismo sve izveli jer su neki tek počeli trenirati. Jedna jako velika brojka. Jeste sada najbolji klub možda u Hrvatskoj po toj masovnosti i po rezultatima, što bi izdvojili? Pa mislim među prva tri kluba smo sigurno i evo uzdižemo se iz godine u godinu i nadam se da ćemo biti najbolji u svim kategorijama. Osjećani su i ove godine ostvarili zapažene rezultate, a najveći svakako Sara Matijević u kadetskoj konkurenciji na međunarodnoj sceni. Išli smo na svjetski kup, tamo sam bila treća i tako ono, razna natjecanja i dobro je. Vidit ćemo sad. Što ti je cilj dalje? Prvakinja Hrvatske? Pa da, i onda još dalje da se trudim i da napredujem. U kojoj si sad kategoriji? Do 48. Bili smo sad u Srbiji u Rumi, tamo nažalost nisam osvojio medalju. Bili smo, pa ne znam, bilo je još puno natjecanja. Od čega si ti ostao u ovom sportu trenirati? Zašto ti se on sviđa? Sviđa mi se zato što ima puno bacanja i tako. Judo klub Mladost ove godine osvojio ukupno 22 državne medalje, a Osjećani imaju hrvatskog reprezentativca Mislava Krčeka. Najveće želje su im naravno uspjesi na državnim prvenstvima, koji su i ulaznica za reprezentaciju, ali i nastupi na europskom prvenstvu sljedeće godine u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji. Na memorijalu Josipa Potneka najveći cilj Mladosti je ekipno zlato.